Rutine za tjelesno zdravlje. Rutine za tjelesno zdravlje su male aktivnosti ili radnje koje možemo uključiti u svoju svakodnevnicu radi poboljšanja kvalitete života. Evo nekih rutina koje lako možete uklopiti u svoj dan i napraviti korak naprijed prema boljem tjelesnom zdravlju. Hodanje je najlakši i najbrži način kojim poboljšavate svoje tjelesno zdravlje. Aplikacije za brojanje koraka sve su popularnije, a dnevna se preporuka kreće oko 10.000 koraka. Unos povrća i voća ukupno bi trebao iznositi oko 500 grama dnevno, a preporuča se da u tom odnosu prevladava povrće. Kako biste lakše usvojili ovu naviku, svaki dan pokušajte pojesti barem 3 različite boje voća i povrća. San je često zapostavljen element tjelesnog zdravlja, a dnevna preporuka je između 7 i 9 sati. Kako biste si olakšali usnivanje, smanjite vrijeme korištenja mobitela prije spavanja, prozračite spavaću sobu i otuširajte se toplom vodom. Za početak, krenite s jednom rutinom koja vam je najlakše za provesti i postupno napredujte prema zahtjevnijim promjenama, poput redovite tjelovježbe i balansirane prehrane. Na taj način učinkovito radite na usvajanju navika koje ćete moći dugoročno održati i time sustavno raditi na poboljšanju svog tjelesnog zdravlja.